Antonija Bavaro 50 godina za svoju ljetnu destinaciju bira Medulin. 80-godišnju Italijanku i njezinu obitelj tom su prilikom odlučili nagraditi čelni ljudi općine Medulin i tamošnje turističke zajednice. Iako je vjerna gošća mislila kako je riječ samo o prijemu u općinskoj vijećnici, ostala je iznenađena kada je dobila i poklone za 80. rođendan. Bavaro je otkrila kako svake godine govori da je zadnja godina da ovdje ljetuje, ali uvijek se ponovno vrati. Zanimljivo je kako je dugogodišnja gošća zapravo rođena Poležanka. Rođena sam 42. u Puli. Živjeli smo na Valsalinama, a kada je Pula pala pod jugoslavensku vlast, brodom Konkordijom otišli smo do Venecije, a potom se preselili u Bari gdje je bio dio očeve obitelji. U 18. godini sam se preselila na Lago di Como gdje još uvijek živim. Kada sam imala 27 godina, već sam imala dva sina, mama mi je kazala kako mi želi pokazati kraj u kojem sam rođena. Tada sam prvi put došla ovdje i nakon toga muž i ja kupili smo barku i uvijek smo dolazili ovdje ljetovati. Nakon toga kupili smo kamper i postali stalni gosti Arena Hospitality grupe. Radi nesretnih okolnosti, moj muž je ovdje i umro 2000. godine, ali unatoč tome ja i dalje dolazim ovdje svake godine. Gošća je kazala kako je ovdje privlači mir i priroda. Ono što zna je da život mora ići naprijed i da se mora graditi, ali kazala je načelniku Krošalu da tome stane na kraj. Ponosni na dugogodišnje goste jesu svakako u turističkoj zajednici. Kažemo, zadovoljan gost je najbolji gost, on se vraća, možemo to gledati sad čisto sa nekakvog isto financijskog aspekta, aspekta marketinga i ulaganja. Gost koji se vraća, na njega ne treba trošiti sredstva za marketing, znači to je jako dobar posao. Ali isto tako s jednog ljudskog aspekta, naravno da se i lokalni ljudi zbliže s tim ljudima, na kraju imamo puno priča iz privatnog smještaja gdje praktično gosti postaju dio obitelji. Evo, gospođa dolazi već 50 godina, zaista nije krivit, malo tko može ostati ravnodušan kad vidi našu Medulin Rivijeru i njene ljepote, a onda kada se to skombinira sa tom tradicionalnom gostoljubivošću domaćih ljudi, imamo ovakve lijepe priče kao što smo imali danas.